Uključi pitanje. Imamo preporode, imamo knjige da učimo vjerske pouke. Šta je najbitnije? Najbitnije je da znamo šta je vjera islam i kako da obavljamo namaz. U stvari, evo ja ću vam nešto pročitati o vjeri, šta je vjera. To može i svako i da nauči. Evo ovdje piše, postoje mnogobrojne spoznaje pa kažu da je vjera spoznaja Allaha Dželešanu. Neki polaze od ljubavi pa kažu da je vjera ljubav prema Allahu Dželešanu. Drugi smatraju da je vjera Allahov zakon koji upućuje ljude na sve što je dobro i plemenito, što vodi spasu i sreći, kako na ovom, tako i na budućem vječnom svijetu, ahiretu. Njemački filozof Kant definiše vjeru kao osjećaj i spoznaje dužnosti koje se zasnivaju na Božjim odredbama kao izrazu. U arapskom jeziku riječ din označava vjeru, osim vjere religije din označava i funkcionalnost, običaj, odanost i pobožnost. Latinski izraz religije od koga je nastala riječ religija označava vezu između Boga i čovjeka, učenje koje se tiče najvišeg bića. U islamskom učenju vjera nije samo vjerovanje, nego i izvršavanje vjerskih dužnosti kao i çektim dünyanın namert yüzüne, yüzümden gönlümden düşen düşene, öksüz başıma gözdağı verme, gözümden gönlümden düşen düşene, yanıldım hayat, vurma yüzüme, yol verdim sevdanın en delisine, o yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başıma eğdirme beni, giden ömrümden giden gidene, şu yalnız başıma eğdirme beni. Pişmanım hayat, sorguya çekme,
Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma beni. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma beni. Yeah.
Thank you.
doći do onog vladare u vaš prisustvo isključivo je ustavljeno da bi ostali vidjeli da, da se dolazi i da budu. Ne bude od toga ništa. Ja ću ko Bog da se vama razli, pa makar napisati. Pa jedna smo dolazili pa ništa. Ja sam rekao da će ovo u sabah probudila. Ustaj sine sabah je. Ustaj sine bajram je. I kada je svako onaj ko učini u Ramazan i Šerifu na filu, ko učini dobrovoljno nešto kao da je učinio fas. A svako onaj ko Ramazan i Šerifu učini fas, ko se razdrve jednome fasu, kao da je u trudu 70 fasova iza Ramazan i Šerifu. O vrijednostima Ramazan i Šerifu mi dosta znamo. Dobri ruci, posta dosta znamo. Ali pa učinimo nešto da to prije se Ramazan i Šerifu još više razvijemo Da ćemo učiniti. Ustaj sine, ustani.
ajde sine ustani i kurbane razdijeli, siromaha daruj ti od srca halali, siromaha daruj ti od srca halali. S njima radost podijeli, mi iz čaršiju prošetaj, nek se srce veseli, mi iz čaršiju prošetaj, nek se srce veseli. A u zoru ranu prije sunčeva sjaja zapjevaću pjesmu iz rodnoga kraja. Najljepši je na svijetu moj rodni kraj. Domu u svoj zavičaj. Najljepši je na svijetu moj rodni kraj. Vratit ću se majci Bosni u njen zagrljaj. Sjećanje na sunce iznad naše gore, divne noći što su kao plavo more. Zovu me da dođem u svoj rodni dom, da zaplačem tiho na ognjištu svom. Najljepši je na svijetu moj rodni kraj. Vratit ću se svome domu u svoj zavičaj. Najljepši je na svijetu moj rodni kraj. Zagrljaj.
Pomislim na majku što pred kućom čeka, sina da joj dođe negdje iz daleka. Na prozoru malom usred tihe noći čekat će na mene jedne plave oči. Najljepši je na svijetu moj rodni kraj, vratit ću se svome domu u svoj zavičaj. Vratit ću se majci Bosni u njen zagrljaj. Kada bi me neko upitao šta mi je na ovom svijetu najžalije ostaviti, rekao bih Sabaha, Behara i Stara. Ko zna kakva se ljepota u tome krije, razumjet će. Ovo je bio Bašeskin posljednji zapis od Rešada Kadića. Hatemele bija ešte
Moje djedovine.